Lea je uspjela. Nakon zahtjevnih operacija pobijedila je kongenitalnu kifozu i torakalnu skoliozu, teške deformacije kralježnice s kojima je rođena prije 12 godina. Sad ću moći nositi torbu na leđa koju sam dugo htjela nositi i onda mogu raditi sve kao ostala djeca. Jer sve što su mogli njezini vršnjaci, Lea je još donedavno mogla samo sanjati. Od uspravnog hoda ili sjedenja, sve do trčanja i vježbi na satu tjelesnog. Nakon 5 teških operacija, zahvaljujući vrhunskom kirurgu profesoru Vladimiru Kovaču u specijaliziranoj klinici Aritera u Zagrebu, ova djevojčica počela je život bez teškoća. I to trenutkom buđenja iz anestezije. Nije me kao prvo ništa bolilo, tek sam se budila. Imala sam te kablove i svašta oko sebe. Prvo sam gledala gdje je mama. A mama Lucija je cijelo vrijeme bila uz nju. Zahvaljujući i majčinoj snazi i odlučnosti da pomogne svojoj kćeri, Lea je u mnogo čemu uspjela. Znači, Lea sad nakon 10 godina, znači nakon 5 operacija, ona je narasla 5 cm, ona je, njena ramena su ravna, rebra su ravna, lopatice su ravne i sad dijete može funkcionirati kao i sva ostala druga djeca. Uspjeh je utoliko veći što je Lea prva u Hrvatskoj, a možda i u svijetu, nakon operacije doslovno prodisala punim plućima. Po ovome što piše u novinama, ja isto nisam znala, niti su doktori znali dok nisu napravili spirometriju nakon operacije. Znači, rađena je jedna prije operacije, rađena je druga poslije operacije, te druge. I oni su ostali šokirani, ja kad sam došla na pregled s njom, oni su meni rekli kao 40% je povećan kapacitet pluća kod Lee. Znači, dokazali su nešto, da znači skolioza se ne rješava samo sa operacijom kralježnice, nego i samom rekonstrukcijom rebara dolazi do evo toga kao što se desilo i Lei. Dakle, osim što je dijete ispravljeno, te su joj podignuta rebra, što je otvorilo prsni koš, liječnici su postigli nešto sasvim novo. Plućna funkcija je značajno poboljšana. I oni će sad na osnovu toga raditi dalje da se ipak djeci radi i ta rekonstrukcija rebara koja, eto, dokazano je. I Lea je prvi slučaj da je to napravljeno. Čim se probudila iz narkoze, Leu je zanimalo, kaže Lucija, je li rezana s prednje strane. No liječnik je sve uspio operirati s leđne. Oporavak ide odlično. Ona je sad anemična. Idemo redovito na kontrolu kod doktora pedijatra Vučkovića u našu bolnicu, koji nju, što se tiče željeza, C vitamina, krv vadimo. Evo, jučer smo bili na vađenju krvi, krv je okej. Okay. Taj CRP što označava upalu i to sve snižava. Znači, Lea ide na bolje. Operacija je bila jako skupa za Leinu samohranu majku. U višemjesečnoj humanitarnoj akciji dobrotom brojnih ljudi prikupljeno je potrebnih 30.000 eura. Gospođa Lucija još dijeli zahvalnice svima koji su pomogli. Prvenstveno malim ljudima. Znači, najmanja uplata je bila od 5 kuna. Prvo, to je osobi koja je uplatila 5 kuna. Onda dalje od 50, 100, 200, 300, grad, županija, crkva, mali ljudi, sportske organizacije, branitelji, policija, ne znam, gdje god sam pokucala, otvorila su mi se vrata. Najveću sumu od 100.000 kuna uplatio je jedan poznati mladi Brođanin koji i dalje inzistira na anonimnosti. Evo, i tu je spomenuto, ali nije njegovo ime i prezime. Šta da vam kažem? Mislim, šta da vam kažem? Ja bi uzela mikrofon, ja bi išla ulicom, ja bi od veselja i od zahvale išla. Ali ne da mi, rekao je niti slučajno. Ne znam. Najredi bi ga zagrla i izljubila, mislim, ko mater, ne ono. Zovu ju, kaže, i brojni roditelji djece koja imaju slične dijagnoze. Lucija sve potiče neka se obrate zajednici ako ne mogu sami pokriti liječenje svoje djece. Hvala je malo, ali trenutno nisam u poziciji kao i svi mi mali ljudi. Nekome će to hvala biti dosta, nekome možda neće biti dosta. Ali mene ono hvala do neba, od srca, za ovo dijete. Da može živjeti danas, sutra, razumijete. Idemo dalje, nećemo stati s pričom. Djece je, kao što vidite, jako puno. Među njima je i hrabra djevojčica Lea, koja je primjer da se borba zaista isplati. Hvala doktoru, hvala mami što je bila uz mene i hvala školama, županiji, gradu i crkvama. I svim dobrim ljudima od kojih brojna imena Lea i ne poznaje. Čekaj. Eto, hvala vam lijepo. Hvala vama. O, kako iznenađenje. Hvala ti lijepa. I čestitam još jednom na borbi i na svemu. Evo, Bože blagoslov. Hvala. Dobili smo prekrasnu zahvalnicu. Od Lee.